Nakon igrališta kod Sokolskog doma i na Kočićevom vijencu, treći rekonstruisani sportski teren je onaj kod Prirodno-matematičkog fakulteta. U novom ruhu, dobra stara lokacija, odabir je za trening dosta banjalučkih rekreativaca i sportista. Imamo gdje da boravimo, da provodimo vrijeme s loptom i za igru. Sada obnovljeno, puno bolje nego što je bilo? Pa da, jeste. Sad će više ljudi sigurno da dolazi i da uživa. Ti isto treniraš u Feniksu? Jeste. Koliko dugo? Već 6 godina. 6 godina. Reci mi, kako se činilo igralište? Pa čini se jako lijepo. Lijepo je što smo napravili neko novo igralište, da možemo svi zajedno dolazimo, da se tu družimo i treniramo. Jesi prije dolazio dok je bilo onako zapušteno, neuređeno? Da. Ali sada su baš ovo čike fino sredili, tako? Da. I sad ćeš češće dolaziti? Da. Hoćeš poslati svoje drugare da dođu na ovo igralište? Da. A hoćeš jednog dana trenirati fudbal? Da. U kojem ćeš klubu trenirati? Ja već treniram borcu. K4 evo privodi se kraju i to ćemo kroz bukvalno koji dan, sedmicu. Ali nekako nam je uvijek oči ubadalo ovo ovdje PMF. I onako smetalo nam je, pod navodnik i u pravom smislu te riječi, zato što je u sklopu parka Mladen Stojanović, koji je dobio potpuno novo ruho, i klupe, i najveće dječje igralište, i novi trg, i nove sprave, i novu trim stazu, i da nekako tuda prolazite i gledate ovdje na PMF i ovu prelijepu ovdje ustanovu i zgradu vlade, zaista jedan tako kultno važan i značajan dio Banja Luke, nezaobilazan gotovo. Ne možete proći Banja Lukom da ovo ne uočite. Tu nam i staje panoramski autobus i nekako ovo igralište je prosto stagniralo. Čak do te mjere, iako su sve generacije na njemu sjedile, nema generacije Banja Lučana koja nije bila na ovom igralištu, ali u posljednjih nekoliko godina, ako ne i bliže deceniju, gotovo da je bilo više prazno nego što se na njemu moglo trenirati, igrati. Bilo je zapušteno. U gradskoj upravi su prepoznali problem neuređenosti multipraktične oblasti sa privlačnom pozicijom u gotovo samom centru grada, te su određenu svotu novca izdvojili baš za ovu namjenu. Dakle, ovdje smo uložili 110.000 konvertibilnih maraka da dobije ovako ruho, da obnovimo terene, da obnovimo i odbojkaški, i košarkaški, i fudbalski teren, da uradimo čitavu hortikulturu, da sve ono što je dotrajalo zamijenimo i da kažemo u suštini ne da imamo obnovljeno, mi imamo novo igralište koje će zaista biti u budućnost na korist i studenata, vjerujem i profesora, asistenata, svih, jeli, za sve igre i za sve vrste prigoda koje su potrebne i naravno svi koji su u parku Mladen Stojanović, koji je danas krcat od naših ljudi i građana. Imamo tamo jedne terene, ovdje druge i dječje igrališta, zaista onako jedna oaza i zelenila i sporta i rekreacije. Gradonačelnik se zahvalio Prirodno-matematičkom fakultetu na ukazanom povjerenju i otvorenoj saradnji. U ime dekana ove visokoškolske ustanove Aleksandra Petrašević izrazila je zahvalnost gradu Banja Luci. Ja vjerujem da će ovaj teren dobiti tu neku svoju prvobitnu funkciju, sportsko-rekreativnu, gdje će zajedno uz naše studente i radnike da se ovdje pridruži i veliki broj djece, omladinaca i odraslih koji se bave sportom i koji vole sport. Što se tiče samih terena, vidimo kako to sve lijepo izgleda. Ja vjerujem da će oni imati, pored ovih svih sportskih klubova iz grada Banja Luka, vidimo da moramo naglasiti da ove terene koriste i učenici građevinske škole koji su ovdje u našoj blizini i šta još reći, jedno veliko hvala gradu Banja Luci. Podsjećamo, Stani Vuković je nedavno otkrio javnosti neke od projekata u budućnosti, poput sanacije kultnog sportskog terena Marakana, izgradnje zabavnog sadržaja na Velikom brdu, ali i izgradnje dječjeg igrališta duž bulevara Stepe Stepanovića.